Sretnija nas budućnost po svemu sudeći očekuje na ovogodišnjem Eurosongu. Nakon što je sredinom tjedna objavljeno da će nas u Azerbajdžanu predstavljati Nina Badrić, forumi su se užarili. Estradom krenule priče o navodnom odustajanju Jelene Rozge. Po prvi put od objave vijesti, evo Nina Badrić glavom i bradom. Demantira nam aktualne tračeve i ekskluzivno nas uvodi u svoj eurovizijski svijet. S Ninom se družio Dorijan Klarić. Velika novost na hrvatskoj glazbenoj sceni. Na Eurosong više ne šaljemo dugonoge njemice koje jedva nabadaju hrvatski. Na iznenađenje mnogih, organizatori su ove godine u Azerbajdžan odlučili poslati Ninu Badrić. Ona se pak ugodno iznenadila potpunim izostankom tračeva, podbadanja i estradnih pričica, inače neizbježnih u slučaju Eurosonga. To je već sama pobjeda po sebi. Da imaš tako jedan pozitivnu reakciju, jedan tako veliki, veliki pozitivan vjetar u leđa. Pokušavam samo sebe skulirati, pokušavam samo sebe onako uopće staviti zapravo u realnost, jer u principu 7 dana je pao poziv, dogovor i izašla je vijest. Ipak uz vijest o Nini na Eurosongu provukao se i jedan trač. Jelena Rozga navodno je negodovala oko Nine i tvrdila da je prva dobila poziv, ali ga onda i odbila. Kad su mi rekli kao, Jelena Rozga je izjavila nešto, nije izjavila nešto, a priori stvarno ne znam da li je to Jelena izjavila. Zbilja Jelenu poznajem, simpa mi je, draga mi je i stvarno je uistinu želim svako dobro u životu i u karijeri koja je u ovom trenutku u vrlo uzlaznoj putanji. Plasman Hrvatske na Eurosongu odavno nije u uzlaznoj putanji, čega je Nina itekako svjesna. Zato ove godine na paradu kiča ide s jednim novim receptom. Ono što je po meni bio, čini mi se, najlošiji potez, to što nitko, ali nitko nije otišao sa onim što je on zapravo. Svi su se nekako parili u nečije priče, u nečije pjesme, u nečije vizije i filmove. Ja idem jednim potpuno obrnutim putem od svih koji su do sada išli. Ići ću sa svojom autorskom pjesmom koja je bitno drugačije od svih pjesama koje smo do sada slali. Ne kažem da je bolja niti lošija od ostalih. Ne znam kako ću proći, ali s takvom još stvarno nismo otišli. Možda će to biti ključ, to ćemo vidjeti. Idem s onim što ja jesam. A to što Nina jest još je obavijeno velom tajne. Organizatorima je ponudila 2 pjesme s aktualnog albuma Nebo i još uvijek čeka povratnu informaciju, ali s jednom velikom željom. Reći ću ti da ja znam već za koju ću se pjesmu ja boriti i u koju pjesmu ja vjerujem i za te ću stati 1000000%, pa makar njih 10 reklo da to nije ta, ali evo ja imam za tu pjesmu najbolje osjećaj. Skužila sam da nije fora, niti brza pjesma, niti spora pjesma, niti middle, niti engleski, niti grčki, niti hrvatski. Dakle, pravilo je tamo da fakat nema pravila. Ako nema pravila, onda sam ja za opciju svoga pravila. I mislim da će to svatko znati i cijeniti. A ćeš pjevati na hrvatskom ili engleskom? Na engleskom. Ozbiljno? Da. To je sigurno? To je sigurno. Dapače, jako puno sam dobila sugestija od publike. Kao, Nina, molim te pjevaj na engleskoj. Mm-hmm. Nemoj se obazirati, molim te pjevaj na engleskoj. Na engleskom zapravo daj ono najbolje sebe što možeš. Osim jezika na kojem će pjevati, važno je i što će nositi, a tu Nina ima i jedan uvjet. Na sceni se u te fatalne 3 minute mora osjećati udobno. Moram najprije osmisliti nastup naš. Sad ga sanjam i onda ću si osmisliti odjeću. Da li će to biti haljina, pojma nemam. Možete pojaviti u dijelu, s kravatom. Ko za mene to prebacuje u sekundi? Ti u Šiljcima na Istru i Dubrovnik, ne znam, nešto, znaš ono. Pa ćemo se spojiti u Splitu. Svi se još uvijek sjećaju Dore 2003. na kojoj je Nina s pjesmom Čarobno jutro slovila za favorita. Ipak pobjedu je pred nosom otela Claudia Benny. Pojaviti se s pjesmom koja nakon toga postaje pjesma godine i obilježi jedno desetljeće moje karijere, tad sam već imala neki feeling. Sigurno neću pobijediti jer ova pjesma, šta znam, ono, neće se svidjeti mnogima na prvu. A feeling kojeg ima ove godine glasi nema pravila. Dok svi oko nje kalkuliraju, Nina ide bez računice. Ne znam tko to može srediti i kako se to sređuje. Ako neko zna formulu, neka nam javi, pa da mi sredimo nekako, da ja uđem u to finale, pa onda pomoguće da nam sredi neko, da budemo makar među prvih 10. Moram priznati ovako javno i vrlo iskreno da nisam niti znala snagu Eurosonga do ovoga trenutka. Meni je to uvijek bila neka sekundarna stvar koja nisam pratila puno u svom životu, svoje karijere, ali bi uvijek, znaš ono, vidjela ko ide,
ko od naših se natječe prošle godine. Mi neko bilo osobno, možda čak i žao što nije Žako otišao, mislim da je sjajan pjevač. Upravo se od Žaka i ove godine očekivalo nekakvo negodovanje, ali on zajedno s ostatkom estrade ne skriva oduševljenje zbog Nine na eurovizijskoj pozornici. Naravno da ćemo mi svejedno puno očekivati od nje, mislim, pa to je tako jasno, ali ne misliš ti osjećati nikakav teret, Nina? Nismo napravili apsolutno nikakvu pogrešku izabravši Ninu Badrić. Mislim ja da je ona već pobjedila meni one godine sa Čarobnim jutrom zapravo i zaslužio u svakom slučaju i znam da će napraviti najbolji posao. Istina je da Nina Badrić je jako dobar pjevač i odličan performer, ali tu je ipak najvažnije na ovom natjecanju je pjesma koju još nažalost nismo čuli, ali evo, polažemo velike nade. Nada umire posljednja, ali Nina se, iako spontana, pa čak i blago šokirana odjekom njezine eurovizijske priče, neće oslanjati samo na nadu. Mjeseci koji slijede proteći će u psihofizičkim pripremama i nakon Lahora i drugih promašaja iskreno se nadamo uroditi spektaklom za pamćenje. Užasno se radujem, zato što ne znam ništa o Eurosongu i genijalna mi je stvar da ću konačno imati i taj jedan mali segment u svojoj karijeri, u svojoj biografiji. Treba biti hrabar ili lud.